I u novoj školskoj godini nastavlja se provoditi program distribucije voća, povrća i mlijeka Europske unije u školama država članica sudionica. Na ovaj način promiču se zdrave prehrambene navike i uravnotežena prehrana distribucijom voća, povrća i mliječnih proizvoda, a predlažu se i obrazovni programi o poljoprivredi i zdravoj prehrani. Prije 2 godine ovim je programom bilo obuhvaćeno 20% sve djece u Europskoj uniji. Svake godine programu se dodjeljuje 250 milijuna eura, a za razdoblje 2019-2020 predviđeno je 145 milijuna eura za voće i povrće te 105 milijuna za mliječne proizvode. Države članice odlučuju kako će provoditi program, to jest odabiru vrstu proizvoda koji će se dijeliti djeci, no ipak na temelju zdravstvenih i okolišnih aspekata godišnjeg doba, dostupnosti i raznolikosti. Koliko je projekt nužan, svjedoči i podatak da čak 66% školaraca ne jede voće svaki dan, a njih 76% ne konzumira povrće svaki dan. U prvih 8 mjeseci prema sustavu za prijavu i odjavu turista e-vizitoru u Dubrovniku su zabilježeni odlični rezultati i rast turističkog prometa. U gradu je u ovom razdoblju boravilo 14% turista više, no u istom razdoblju prošle godine ostvareno je 6% noćenja više. Najviše gostiju ocijelo je u hotelskom smještaju, ali i privatni smještaj bilježi porast. U kolovozu je u Dubrovniku boravilo najviše gostiju iz Ujedinjenog Kraljevstva, Francuske, Italije, Sjedinjenih Američkih Država, Španjolske, Njemačke, Irske, Australije, Hrvatske i Nizozemske. U sklopu 7. Međunarodnog glazbenog festivala Dubrovnik u pozno ljeto večeras će u Kneževom dvoru uz Dubrovački simfonijski orkestar nastupiti proslavljena dubrovačka mezzosopranistica Dubravka Šeparović-Mušović i jedan od najboljih i najvećih gitarista Petrit Čeku. Na programu će biti španjolski skladatelji, a orkestrom će ravnati Mark Tardu. Početak koncerta je u 21 sat. Plivački klub Jug tijekom rujna obavlja upise u ponuđene programe kluba. Testiranja novih članova se održavaju ponedjeljkom, srijedom i petkom u 16 sati na zapadnoj strani tribina. Za upis u grupu ribice uzrasta 5 i 6 godina ili u plivačku školu 6 i 8 godina potrebno je znati samostalno se održavati u velikom bazenu. Sutra od 7 do 12 sati zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži bez struje će biti Klokurići u Župi Dubrovačkoj. Također sutra od 12 do 16 sati zbog neophodnih radova na niskonaponskoj mreži bez struje će biti Predio Rid na Šumetu. Sutra od 17 sati na programu Dubrovačke televizije pogledajte dokumentarni serijal Grad građanima, građani gradu, dok od 22 sata u sklopu filmskog ljeta donosimo igrani film Završna bitka. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.